predstavljeno peterostruko CD izdanje Embracing Bach Vlaste Đura Pičulin. Mladen Grdović u Zadru slavi 45 godina uspješne karijere. Mnogi umjetnici snimili su Bachove preludije i fuge, ali nitko se do sada na klaviru nije odvažio sam snimiti cjelokupni njegov opus. Bachov dobro ugođen klavir, jedno od najvažnijih dijela u povijesti klasične glazbe, sada je prvi puta na peterostrukom CD-u objedinila pijanistica međunarodnog ugleda, Vlasta Đura Pičulin. To je zbirka koja je središnja za svu europsku glazbenu kulturu. Nema niti jednog skladatelja, nema niti jednog pijanista, nema niti jednog glazbenog profesionalca, teoretičara, muzikologa koji kroz nju nije prošao s kraja na kraj. Ona je školovala kompletnu europsku glazbu, klasičnu europsku glazbu kako je mi poznajemo. To je vjerojatni razlog zašto se malo tko usuđuje krenuti javnosti ime van, iako ga svi sviraju, svi ga imaju na svom klaviru, svi ga poznaju, studiraju, čak i onda kad nisu dorasli svakom pojedinom preludiju i fugi, ga studiraju, međutim kad sad treba izaći s tim van, pa ljudima to odsvirati, eto onda stane knedla u grlu. Ali je Vlasta recimo taj tip koji nikad nije stala knedla u grlu, i po tome se zapravo neko ko je pijanist po pozivu raspoznaje da hoće pred ljude, da se ničeg ne boji. Trajalo je to nekih 10 godina dok je ona učila jedan po jedan, pa svirala jednu knjigu, pa drugu knjigu, dok je to sve sjelo, jednostavno, dok je proživjela to sve što je naučila i sad je to na kraju snimila. Tako da za pijanizam grada Zagreba, za pijanistički općenito život Republike Hrvatske, a i šire, ja mislim da to znači, evo, ne postoji riječ, jednostavno neizmjerno puno. Ono što sam ja napravila je nešto kompletno novo. Mislim da ljudi koji su slušali sve te, uistinu i za mene, respektabilne pijaniste, interpretacije, da će se poprilično iznenaditi ako budu poslušali ovu moju snimku. Dvije zbirke skladbi sastavljene su od 24 preludija i fuge, napisanih u sva 24 tonaliteta, a Vlasta pljeni pažnju svojom integralnom interpretacijom zbog potpuno novog pristupa baroknoj glazbi koju interpretira nad ljudskom snagom. Ne mislim da je Bach predstavnik baroka, mislim da je zapravo zatvorenik baroka i mislim da je nevjerojatno osjećajan čovjek. Možda će se neki zaprepastiti kada budu čuli jedan štih Chopinovih nokturna čak, a možda i osjećajnije. Doista mislim da glazba jest sva osjećajna i da su Bachu učinili veliku nepravdu kroz povijest, koliko god bili svi sjajni pijanisti sa sjajnim karijerama, i tretirali ga dosta hladno i dosta odbojno. Pa onda imamo i rezultat da i učenici pa i studenti kažu: profesorice, molim vas, samo ne Bacha, odradimo to. Nadam se da će ova snimka doprinijeti tome i ne samo na nivou Hrvatske, da se dosta promijeni to mišljenje. Cijeli program snimljen je na Muzičkoj akademiji u Zagrebu u svega 9 dana, a producentsku ulogu preuzeo je nekadašnji Vlastin učenik Luka Marohnić. Vodio sam se svojim osjećajem, taj osjećaj se razvijao kroz godine kako je meni Bach nešto normalno u mom životu. Ja od 16. godine kad sam ga otkrio sviram Bacha i to mi je normalno i nekako imam dojam dosta dobar kako bi to trebalo zvučat, što nije uvijek u nekakvoj svjesnoj domeni, da sam apsolutno svega svjestan, tako da mi je ovaj posao sada sa Vlastom i meni isto puno sam ja od toga dobio. Uglavnom smo zajednički nekako dolazili, stvarno mi je jako drago da smo se uspjeli tak složiti, da nekak djelujemo ko tim. Vlasta je vrhunska umjetnica i mislim da je ovo velika stvar i za Croatia Records i za hrvatsku kulturu, pa i za europsku kulturu. I ovo je doista predivan dan i sretan sam da je ovako nešto izišao i da sam nazočio. I imali smo prigodu sad, evo, svi slušati za vrijeme promocije između onih govornika ove neke stvari koje je Vlasta snimila. Ona doista to divno radi
i mogu zaista od srca svima čestitati i sretan sam da se ovo dogodilo. Ovo je veliki dobitak za našu kulturu. Kako je i napisao gospodin Igor Šuljić u knjižici, svako vrijeme ima svoga Baha. Ova snimka je jedna moderna verzija Baha, ali na jednoj vrhunskoj kvalitetnoj, u jednoj vrhunskoj kvalitetnoj izvedbi. Croatia Records je prepoznala važnost ovog projekta i da nastavlja sa predstavljanjem klasičnih djela nakon opere Lennon i nakon onog velikog opera Vox Seta 75 za 75 godina Croatia Recordsa i Jugotona. Jedan od najpopularnijih pjevača zabavne glazbe, Mladen Grdović, slavi 45. obljetnicu svoje bogate glazbene karijere. Mlad sam počeo nazad 45 godina, za 16 godina sam snimio prvu ploču sa Rajmundom Rujićem, Đorđem Novkovićem. I Rajmund Rujić je bio producent. Ne pamtim te dane, sam sa 16 godina snimio prvu ploču, single, tad su bile singlice, prve tri singlice. Onda je tako krenule se kasnije LP, ja mislim da imam u životu ono 4 LP-a, pa su krenule kazete, preko 40 kazeta imam snimljenih, a CD-a ne znam broj. Palmatina sam, tu sam rođen ja. Veliki slavljenički koncert održat će se 10. veljače u Višnjiku, a uveličat će ga i brojni gosti. Zlatko Pajaković, Duško Lokin, Maja Šuput, samo su neka imena koja će s Grdovićem podijeliti pozornicu. Ovo lito sam imao oko 38 koncerata u 2,5 mjeseca, to je puno svaki dan u drugi grad, samo jedno ljeto, a di je 40 godina iza. I ljudi uvijek opet isto traže, ja pijam sve za ljubav, dođu mi ispod sa telefonima, sve za ljubav, nisam je otpivan, možda prošlo je 20 pjesama, opet tražu nešto drugo. Neki tražu, nije šoljima sve, neki tražu, evo mene, moji ljudi i tako dalje. Njegovu su uspješnu karijeru obilježili brojni hitovi, a samo neki od njih su Nije u šoldima sve, Evo mene moji ljudi, Dalmatinac sam, Sve za ljubav i Tu je moj dom. Povodom ove velike obljetnice, Grdović će svoje obožavatelje uskoro iznenaditi i s novim albumom. Sve u mom stilu. Ja kao glavni skladatelj koji sam napisao 360 pjesama, naravno da sam opet surađivao sa Nenom Ničevićem koji je za mene daleko najbolji tekstopisac za glazbu zabavnu i pop glazbu. Danas svi pišu, ali teško je više pogoditi kao pjesme kad ja za sebe govorim, opet Nije u šoldima sve, Tu je moj dom, Dalmatina sam, Sve za ljubav što treba žena čovjek, Naloži stari komin draga. Teško je opet to i da ti se cjelokupno ploča da ti se svidi opet. Pjevanjem se bavi od najranijih dana, a tijekom svoje karijere surađivao je s puno vrhunskih glazbenika. Treba biti uvijek uporan, uvijek raditi to što jesi. Kažu, mene masa ljudi pitala što radiš osim pivanja. Oni misle da je pivanje samo pivanje. Treba stvarati, putovati, komponirati. Ja sam uvijek rekao da smo mi pomorci, kamionđe. Meni je još najlakše doći 2-2,5 sata otpjevati koncert i otići ća. Mladen Grdović bez sumnje je omiljeni pjevač gotovo svih generacija.
pozornica je oduvijek bila jedini njegov izbor, a pjevanje strast i gušt. Publika ga je zavoljela ne samo zbog predivnih pjesama, već i zbog njegove spontanosti, iskrenosti, susjećajnosti i odanosti svom kraju. Cause life will make